Dan grada Samobora započeo je prigodnim polaganjem vijenaca palim braniteljima te mimohodom povijesnih hrvatskih gardi. Na svečanoj sjednici u novo obnovljenoj kinodvorani govorilo se o uspješnim ulaganjima u protekloj godini te planovima za budućnost, a među gostima su se našla poznata lica hrvatske političke scene. Pa mi u principu prvo ne pravimo, pa onda kažemo, dakle, čuli smo tu i neka obećanja o nekih stotina miliona kuna, daj Bože da to bude tako, mi se nećemo razbacivati tako velikim brojkama, imamo naravno cijeli niz projekata, a onda svake godine ovakav jedan sličan projekt u Samoboru otvorimo, pa se onda pohvalimo s time, tako da sljedeće je naravno uređenje starog postojećeg kupališta gdje će biti znatnije sredstva uloženo, ali u isto vremeno radimo i na novom kupalištu i na brojnim drugim projektima. To je vjerojatno što je Samobor tako krasan grad, grad kulture, grad prirode, grad turizma, grad obrta, grad pa i male industrije. To je razlog što sam vrlo često tu, evo, sjetio se gradonačelnik da sam kao predsjednik bio 17 puta ovdje, ali nije niti mogao znati koliko sam puta bio privatno, od najmanjih nogu, pa evo do sada, uživajući ovim ljepotama koje grad Samobor ima. Plakete i nagrade grada Samobora otišle su u ruke 20-ak vrijednih Samoborki i Samoboraca, koji svojim radom i zalaganjem promiču svoj grad. Znači mi puno, zbilja mi znači puno, inače sam ja uvijek bila ta koja sam inicirala nagrađivanje i predlagala moje drage obrtnike, sam radila u udruženju obrtnika Samobor, a evo ovoga puta sam ja u toj ulozi, ponosna sam i zadovoljna. I još u novom kinu, dakako. A na ulicama grada veselo i gužvovito. Posjetitelji su uživali u šetnji, glazbi te velikoj gastronomskoj ponudi. Lijepe riječi o svom gradu nisu štedjeli ni Samoborci, ali ni gosti iz udaljenijih krajeva. Za mene je to najdivniji grad na svijetu i ne bi nigdje drugdje htjela živjeti osim tu. Pa evo, relativno je miran grad, idealan za roditelje sa djecom i blizu nam je Zagreb i sve nam je lijepo. Grad nas je oduševio i sve pet. Ovo je festival kotlovine, imamo tamo dalje još malo štandova, jeste malo pregledali, što vam se sviđa? Jesmo, gledali smo, tek smo došli, popili smo kavu, lipo nam je. Razmišljamo o preseljenju u Samobor. Ozbiljno? Ozbiljno. Sudeći po komentarima, Samobor služi na ponos svojim stanovnicima, te kao primjer svima drugima. Ne samo na proslavi rođendana, već i svakog drugog dana. Između Westgate i rijeke Krapine s jedne strane te željezničke pruge s druge strane nalazi se milijun kvadratnih metara na kojima bi se mogao graditi nogometni stadion. U prostornom planu grada to je zemljište već upisano za sport i rekreaciju, a ujedno je i u 100%-nom vlasništvu države, pa kad bi se pojavio potencijalni investitor, ne bi se morao baviti brojnom papirologijom. Činjenica da je taj prostor na jednom idealnom prometnom raskršću putova između Zagreba, Krapine, odnosno Graca ili Ljubljane sa druge strane, da je na prostoru upravo uz cestu Zaprešić-Westgate sva prometna infrastruktura, cesta, struja, voda, plin, kanalizacija, da je na samom Westgate-u preko 7000 parkirnih mjesta i da je tih milion kvadrata jedna zapravo prirodna barijera omeđena kako prugom s jedne strane, cestom ili rijekom Krapinom, zapravo dolazimo do zaključka da je taj prostor skoro pa idealan za sport. Blizina Zagrebu, veličina zemljišta i spremnost infrastrukture mogli bi privući investitore u Zaprešić, ali konačna odluka ipak je na HNS-u i samim investitorima. U Hrvatskom nogometnom savezu živa rasprava da li treba nacionalni stadion ili ne, ne bih u tu raspravu ulazio. Da li je to moguće područje investitora iz Kuvajta, Hong Konga, Kine, a Kine u zadnje vrijeme često spominjene, ja ovog momenta ne bih špekulirao. Mi smo ovdje na jednom idealnom prostoru i ako se netko nama javi sa tom promišljenjem, dobrodošao je. Dodajmo još i da bi dobre vijesti na ovu temu mogle stići početkom studenog, kad će se u Pekingu održati investicijski forum u čijem će fokusu biti upravo ulaganje u Hrvatsku. Možda će se baš tamo odigrati ključni dio pregovora.
Nakon 22 godine Hrvatska je dobila novi zakon o studentskom radu koji je nedavno usvojio Hrvatski sabor. Zakon o obavljanju studentskih poslova prvi je zakon koji će uređivati institut studentskog rada, a najvažnije izmjene vezane su za visinu minimalne satnice i izjednačavanja prava izvanrednih i redovnih studenata. Mislim da je to super. Mislim da i oni zaslužuju priliku da bi to bilo, da je to sasvim u redu. Pa satnice su dosta male za studentski posao, naravno. Zašto ne? Dok mogu zaraditi preko studentskog, bolje to nego da moraju na prijavu ići. No neki su zabrinuti jer izvanredni studenti imaju više vremena za rad nego redovni. Radim preko student servisa i što se tiče vanrednih, mislim, drago mi je, može super, samo evo da ne bi nama neko uletio za naš posao, s obzirom da vanredno većinom idu stariji koji već negdje rade i ako nešto pauziraju, pošto imaju više iskustva, možda malo me strah da ne bi prije dobili neki studentski posao nego mi. Pa mislim da to nije baš pravedno jer oni imaju više vremena, slobodnog, ne moraju biti na svim predavanjima, mislim da je 70%. Novi zakon otvara i nove mogućnosti, a studente bi posebno mogla razveseliti informacija da bi uskoro studentske ugovore mogli podizati i elektroničkim putem. Kako izgleda Hrvatska očima jednog Amerikanca, imali smo priliku saznati na druženju s književnikom i profesorom Codyjem McLennanom Brownom u gradskoj knjižnici Ante Kovačića. Njegove knjige Propuh, papuče i punica i Croatia Strikes Back, The Unnecessary Sequel govore o njegovom iskustvu života u Hrvatskoj u koju je došao zbog ljubavi. Ja sam se upoznao svoju ženu ili moju ženu u Oklahoma, gdje sam, ja sam od Oklahoma i ona je rekla da ona je iz Hrvatske. Ja sam zamislio da to je Rusije ili nešto, da je bio Rusije ili bio blizu Rusije nešto. I onda sam se shvatio da ona nije iz Rusije, ona je iz Splita i evo me. Razlika između Hrvata i Amerikanaca ima mnogo i raznovrsne su. One koje su mu bile najfascinantnije, Cody je stavio u naslov prve knjige, no sve je krenulo s jednim blogom. Blog je bio besplatno i ja sam želio malo novac i onda ja sam imao ideju da mogu pisati knjigu. I naslov je Propu, papuče i punica, jer to je najveći razlik između Hrvatske i Amerike. Nemamo propuh, a mi dobro, imamo propuh, ali ne osjećamo se da je da nezdravlje ili nešto, da je nešto strašan. I ne nosimo papuče i imamo punice, ali nemamo kao ovdje. Hrvatski zet u potpunosti se priviknu na svoj novi dom, pa kaže kako se u Ameriku ne bi vraćao. U Hrvatskoj meni je bolje nego u Americi. Ja mislim da vi imate puno stvari da može biti, da vi možete misliti da je bolje, ali vi ste skeptični, ali meni je život u Hrvatskoj je bolje nego što imamo u Americi. O njegovim iskustvima u Hrvatskoj napravljena je i predstava, za koju se nada kako će svoju premijeru imati i u Zagrebu. Ride and Bike, projekt koji povezuje regije Posavje, Kozjansko i Hrvatsko Zagorje, a financiran je iz Europskog fonda za međudržavnu suradnju, dobio je svoj nastavak Ride and Bike 2. U prvom tom projektu su bile napravljene biciklističke i konjičke staze, kao i odmorišta za bicikliste i jahače, odnosno konje. A druga faza nam donosi prije svega nove isto staze, čak i pješačke staze, nove interpretacijske punktove, znači vidikovce na kojima ćemo moći spojiti i kulturnu baštinu i postojeće staze. Radimo nove karte koje će biti dostupne zapravo za cijelu ride and bike destinaciju. Zatim organiziramo nove edukacije i za javni i za privatni sektor. Glavni cilj projekta je razvoj posebnih turističkih ponuda za bicikliste i jahače.
Imamo vsi, tako na slovenski strani kot na hrvaški strani, nekatere produkte... S tim imamo kako na slovenskoj, tako i na hrvatskoj strani, neke proizvode koji možda svijetu nisu toliko poznati. Naša želja je da preko tih tematskih staza, konjičke, biciklističke, planinarske staze, nekako ujedinimo prirodne i kulturne značajke u okolini i dobijemo turističke proizvode. Na kraju ćemo imati i turističke konjičke vodiče, koji će znati različite ciljane skupine na lokaciji posjeta, animirati i približiti im to iskustvo. Inim približati neko doživjetje. Mi želimo danas osigurati turistima, odnosno ispričati im priču. I kroz tu ispričanu priču osigurati njihov jači doživljaj te prirodne, odnosno kulturne baštine koje promoviramo. Zagorska razvojna agencija vodeći je partner na projektu od kojeg se očekuje da će inovativnim metodama poboljšati realizaciju zajedničkih ciljeva i prekograničnu suradnju. Prva točka 9. sjednice općinskog vijeća općine Dubravica odnosila se na dječji vrtić Vrtuljak. Naime, ova podružnica gradskog vrtića u općini Dubravica prestaje s radom, a vijećnici su donijeli odluku o raspisivanju natječaja za novi privatni dječji vrtić. Radovi na vrtiću su završili, tako da bi sad danas smo donijeli odluku o raspisivanju natječaja, formirali smo tender tekst natječaja i objavit ćemo isti početkom 11. mjeseca, dakle poslije 1. 11. bit će objavljen natječaj u lokalnom mediju i na web stranici općine. I kada bi zapravo u općinu Dubravicu, to jest kada bi trebao početi s radom novi vrtić privatno? Pa novi vrtić bi planiramo da će početi raditi početkom 2019. godine. Pomoću 30.000 eura jednokratnih potpora koje dodjeljuje LAG Sava, općinski vijećnici odlučili su opremiti vatrogasni dom Dubravica. Mjera 211 bit će iskorištena, danas smo donijeli odluku, biti će iskorištena za prijavu na natječaj, dakle prijavit ćemo vatrogasni dom Dubravica, DVD-a Dubravica u Dubravici gdje će se prijaviti troškovnik, dakle opremanja vatrogasnog doma, interijera vatrogasnog doma. U zamolbama građana našao se i upit vezan za asfaltiranje odvojka Kumrovečke ulice, koja je trenutno u fazi legalizacije, a trebala bi biti realizirana sljedeće godine. Ja sam Ema Dujmović i danas ću vam objasniti kako mi je u školi. Meni je lijepo kada se igram ovdje, meni je lijepo kad dođem, uvijek se veselim i sve je super. Da je sve super, uvjerili smo se i mi. Osnovna škola, Nova škola u Samoboru, prva je privatna i slobodna demokratska škola tog kraja. U ovoj školi dijete ima slobodu kretanja i odlučivanja kada želi učiti što, s kime i kako. Škola broji tek 4 prvašice, 3 učiteljice i 2 vanjske suradnice. Mi smo tek otvorili i to je nešto potpuno drugačije, ali mi smo sigurni da su ljudi otvoreni za ovo, zato što ovo ništa nije strano, ništa neobično, nego prirodno. I moramo dati ljudima priliku, moramo im i pokazati što radimo, kako radimo i dosta ljudi sad isto, znači imamo 4 prvašića, ali to je naš početak i nekako mi je to, evo, mi smo zahvalni na njih 4 jer imamo priliku pokazati kako se ovo radi, kako ovo funkcionira, zapravo da to zaista funkcionira. Ovdje nema domaćih zadaća, nema školskog zvona, neopravdanih sati, testova, a sat ne traje 45 minuta. Svaki tjedan učiteljice i učenice započinju sastankom na kojem zajedno stvaraju plan za taj tjedan. Svaki dan je jedna mala prezentacija i u okviru te prezentacije mi predstavimo djeci neki novi sadržaj, a onda kreće slobodan rad i u tom slobodnom radu oni biraju što će taj dan raditi od ponuđenih aktivnosti. Na kraju svakog dana oni stavljaju kvačice, već znaju da to čekiraju što su napravili. Ako nešto taj dan ne naprave, onda to mogu napraviti sljedeći ili onaj iza. Važno je da do kraja tjedna napravimo sve što smo planirali taj dan. Više o školi, o njenom programu i učenicama saznajte u emisiji Veliki i mali.
Edukativne i zanimljive radionice na otvorenom donijele su promjenu u svakodnevni školski život petaša i šestaša osnovne škole Ivana Perkovca. U sklopu dana otvorenih vrata oni i njihovi roditelji mogli su sudjelovati u brojnim kreativnim aktivnostima. Meni se ovdje jako sviđa zato što smo u prirodi i zato što ćemo vjerojatno naučiti puno novih stvari. Mi smo na ovoj radionici pričali o novim električnim uređajima. Kaj si sad ti radio? Ispunjava neki upitnik? Da, ispunjavali smo upitnik da vidimo koliko smo si ja i moja mama slične. I kako je to ispalo? Imaš veće rezultate ili nemaš? Imamo veće rezultate. Kako je ispalo? Ma da, smo si dobre. Puno bolje nego da učimo matematiku. Pa to je puno ljepše nego da smo zatvoreni negdje, da smo na svježem zraku i da smo vani. Škola je aktivnosti organizirala sukladno preventivnim programima koje provode u 5. i 6. razredima, te u suradnji s udrugom s kojom su već radili na mnogim projektima. Pa djeca će kroz određene kreativne zadatke i kretalačke zadatke unutar suradnje, što zajedno čini kre-kre, prolaziti kroz različite situacije da se potakne kako oni mogu gospodariti sa svojim slobodnim vremenom. Cilj ovih radionica je bolja međusobna povezanost kako učenika, tako učenika i djelatnika, roditelja, lokalne zajednice. Uz lijepo vrijeme koje ih je poslužilo, školarci, ali i djelatnici škole, tako su maksimalno iskoristili sve pogodnosti ovih poučnih i zabavnih radionica. Obnovljena zgrada Hrvatskog doma u Samoboru nakon godine dana ponovno je otvorila svoja vrata brojnim posjetiteljima. Tim je povodom Galerija Prica predstavila dvije izložbe, vizualne kompozicije Mihovila Dorotića i izložbu Neponovljivi Prica. U stvari gore bi mogli reći da su dvije izložbe Zlatka Prica, jedna je naravno stalni postav Zlatka Prica, ali trudim se kako imamo 70 slika, ne možemo sve pokazati, tako da su neka nova dijela, tako da malo je osvježen postav. Ali smo i predstavili izložbu Neponovljivi Prica, što smo htjeli predstaviti radove koji su nakon donacije došli putem našeg otkupa ili doniranjem privatnih osoba Galeriji Prica. Znači, naš fundus se povećao i to smo naprosto htjeli prokazati, a to je riječ o crtežima i grafikama. Samoborski umjetnik Mihovil Dorotić nakon 20 godina ponovno je dobio priliku izlagati u svome gradu. Ovoga puta riječ je o neobičnoj kombinaciji slike i zvuka. Jednostavno, u nekoj situaciji sam imao izložbu u jednom velikom prostoru gdje ja inače radim i predajem klarnetu Zabok. I sad taj prostor možda i stiska vremenska i nekakve ambicije i želje da napravim nešto novo rodilo, ajmo reći, takvim nekakvim, možemo reći, eksperimentom, koji mi nekako, ajmo reći, otvori mi vrata nekakvom novom likovnom izrazu, kažem, koji može biti na tragu nekakvog apstraktnog ekspresionizma, kako ga god hoće izraziti, ali tu je masu porečenih slika gdje sam neke svoje starije kompozicije preslikavao, igrao se i na neki način dovio nekakve nove, da tako kažem, cjeline, koje sam namjerno nazvao vizualne kompozicije jer se bavim i glazbom da napravim neku poveznicu sa glazbom. A htjeli smo je prikazati jer svi ga vole, on jako je poznat Samoborac, rado slika portrete Samoboraca, mnogi imaju svoje portrete doma, tako da, ali moram priznati da se ovom izložbom malo iznenadio svoje poznavatelje njegovog slikarstva, zato što je krenuo u abstrakciju. Do sada je radio realistično sa još uvijek pastoznim bojama koji sada, ali sada je krenuo istraživanje, eksperimentiranje i sada je potpuno se predao ekspresiji, abstrakciji, tako da možda će biti iznenađenje, ali je dobro za svakog umjetnika da traži neki svoj novi put, neke svoje puteve, izraze. Tako da, eto, to predstavlja u Male dvorane. Izložba će biti otvorena do 11. studenog ove godine u prostorijama Galerije Prica i Male dvorane Galerije. Ovog vikenda u noći sa subote na nedjelju ponovno prelazimo na zimsko računanje vremena. Ovo je možda posljednji put da pomičemo kazaljke unatrag. Konačni odgovor dobit ćemo kada Europski parlament i Vijeće Europske unije odluče o prijedlogu Europske komisije donesenom prije nešto više od mjesec dana da se pomicanje sata ukine. Prijedlog je iznesen nakon što je u Europskoj uniji provedena internetska anketa koja je zabilježila rekordni odaziv od 4,6 milijuna ispitanika. Čak 84% njih protivi se praksi pomicanja sata. Većina Europljana glasala je za ljetno računanje vremena. A evo što kažu građani Zaprešića. Jeste li vi osjetili nekakve tegobe zbog tog mijenjanja sata svakih godina? Ništa. To je sat vremena.
to se pregleda. To je kao da ne popiješ jednu kavicu na dan i to je to. Nisam nikakve. Meni paše da ovako ostane osobno. Meni je sve jedno zapravo. Nema nikakvih problema sa mijenjanjem, vraćanjem sata unazad i unaprijed, pomicanjem unaprijed. Meni to niš ne smeta. Ne smeta mi, uopće ne osjećam nešto drugčije. Potpuno se slažem, jer poremeti totalan bioritam. Što je vama konkretno smetalo kod te promjene? Ono buđenje, ono promjene sa ljetnog sa zimskog na ljetno i onda ono buđenje prerano jedan sat koji fali, tako da ovoga ne, jednostavno nije to to. Zimsko računanje vremena koristilo se prije 80. godina prošlog stoljeća i uvođenja odluke o pomicanju kazaljki. Pomicanje kazaljki dva put godišnje uvelo se kako bi se uzela u obzir promjena duljine dana, te bolje iskoristilo danje svjetlo. Koje bi vama bilo draže, vam to uopće igra i kakvu ulogu, ili vam je sve? Meni je sve jedno. Kako njima paše, tak budu oni i odredili. Ljetno, naravno, da je duži dan. Da je što duže dan. Volim sjediti van i piti kavu. Bilo bi dobro da ostane, znači tako kako je, znači na ovom vremenu. Ovo bi bilo najbolje. Proljeće, ja sam proljeće, tip proljeća. Pa bilo bi dobro da se više ne vraćamo sa tim promjenama lijevo-desno. Ovo ljetna varijanta definitivno bolja, duži dan, apsolutno preživit ćemo ovih par preko zime i to će biti u svakom slučaju ok. Kada bismo zadržali ljetno računanje vremena, dakle ono koje imamo trenutačno, u prosincu bi prema podacima Zagrebačke zvjezdarnice sunce izlazilo tek oko 8.30. Zalazak sunca bio bi iza 17 sati. Ako bismo se pak odlučili za zimsko vrijeme, sunce bi u lipnju izašlo već iza 4 ujutro, a zašlo nešto prije 20 sati. Odluku o ovom pitanju države članice EU trebale bi donijeti do travnja sljedeće godine.